Képviselő évvel, Szuika Dubrovkának adom meg a szót. 1 perc 30 másodpercre parancsoljon, hölgyem. Hvala vam lijepo, gospođo potpredsjednice. Želim se najprije zahvaliti gospodinu Alenu Smithu na zajedničkom radu i na međusobnom podupiranju. Kako je ovo naša preporuka komisiji, vijeću i visokoj povjerenici, želim još jedanput naglasiti da smo istaknuli našem izvješću Hong Kong kao velikog trgovinskog partnera Europske unije. Naravno, snažno podupiremo načelo jedne zemlje, dva sustava i visoki stupanj autonomije koji Hong Kong ima u odnosu na Kinu, a što je proisteklo iz kinesko-britanske deklaracije prije 20 godina. Isto tako ističem da mi kao europske institucije trebamo pružati podršku svim trgovinskim i političkim partnerima. Mi znamo da se Hong Kong razvija u društvu u kojem postoji vladavina prava, sloboda i visoki standardi sigurnosti, zdravlja i autonomije. Ovim izvješćem i ovom preporukom smo željeli pružiti potporu prosperitetu i pravima građana Hong Konga kako bi se omogućio model za demokratske političke reforme u Kini, a s ciljem liberalizacije i kineskog društva. Poštivanje autonomije Hong Konga ključno je za njegov daljnji razvoj i dobre odnose s Kinom i u tom pogledu Evropska unija treba pružiti podršku. Još bih naglasila reformu univerzalnog biračkog prava kako bi budući izbori bili u potpunosti demokratski, pravedni i transparentni, ali da se nastavi bilateralni dijalog s Evropskom unijom u različitim područjima politike, što smo velikom većinom glasova na vanjsko-političkom odboru potvrdili, a nadam se da ćemo i sutra na glasovanju u ovom parlamentu. Hvala lijepo. Nadam se njuk i smo socijalistektor, Mr. Pikula, parančujem, 1 perc. Hvala, gospođo potpredsjednice. Zahvaljujem izvjestitelju na zaista dobroj suradnji. Ovo izvješće je važan korak u našoj daljnoj suradnji s Hong Kongom. Pristup jedne države, dva sustava temelj je naših odnosa. 20 godina je prošlo, 30 godina je pred nama.